Aha, dobro. Pa sigurno, da. Zahvaljujem vam na odazivu i pozdravljam vas u ime grada Knina kao domaćina današnje konferencije za medije, te ispred vladinog međuresornog organizacijskog odbora za središnje obilježavanje Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, te 28. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluje. Pozivam državnog tajnika da nam predstavi program. Zahvaljujem, poštovani predstavnici svih medija. Srdačno vas pozdravljam u ime organizacijskog odbora i evo nekoliko ovih uvodnih rečenica pokušat ću predstaviti, znači, program obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja te 28. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Oluje. Ovaj program, moram reći, u odnosu na onaj prošlogodišnji ima manje izmjene, pa bi evo, ako mi dozvolite, ukratko predstavio o čemu se radi u ovom programu koji će se odvijati 5.8. u Kninu. Dakle, u 6.30 počinje program i to budnicom, ulicama grada Knina, kao što je to i do sada uvijek bilo. Na trgu doktora Ante Starčevića sa početkom u 9 sati članovi obitelji poginulih branitelja, hrvatski branitelji, predstavnici udruga iz Domovinskog rata, državni vrh, gosti i lokalni predstavnici položit će vijence kod spomenika hrvatske pobjede Oluja 95. Nakon polaganja vijenaca slijedi središnja svečanost koja će se i ove godine održati na stadionu nogometnog kluba Dinara sa početkom u 9.40 sati. Središnja svečanost, kao što je to i uobičajeno, na stadionu započinje predajom prijavka predsjedniku Republike Hrvatske, potom slijedi izvedba himne Republike Hrvatske s Kninske tvrđave i podizanje hrvatske zastave, što će se video zidom prenositi na samom stadionu. Čitanje povjesnice i imena poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja te prigodna obraćanja i glazbene izvedbe su također dio i ovogodišnjeg programa, kao što je to bilo i prethodnih godina. U okviru središnje svečanosti zračnim prostorom iznad Knina će preletjeti migovi i održat će se program akrobatske grupe Krila Oluje te prelet helikoptera Ministarstva obrane Republike Hrvatske i MUP-a, o čemu će vas više informirati kolege u nastavku, naravno i odgovorit ćemo na sva vaša pitanja ako ih budu. Nakon završetka središnje svečanosti na samom stadionu na nekoliko lokacija istovremeno će se održati nastavak programa. U sklopu programa, kao i svake godine, je Sveta misa koja ove godine započinje nešto kasnije u 11:55 u crkvi Gospe Velikog Hrvatskog Krsnog Zavjeta i koja bi trebala završiti negdje oko 13:20. Osim Svete mise imamo, znači, podjelu hrane, odnosno vojničkog graha za građane koja će se održati ove godine na dvije lokacije. Prva lokacija je prostor ispred ulaza u osnovnu školu kod gradskog poglavarstva. Na ovoj lokaciji podjela hrane počinje oko 11:30 i traje do 14:00. Druga lokacija predviđena je u dvorištu crkve gdje počinje podjela nakon završetka svete mise u 13:20 i trajat će negdje oko sat vremena. Dakle, ove godine imamo malu izmjenu osim vezanu uz tete zbor. Naime, zbog radova koji se odvijaju na pomoćnom igralištu, ove godine je tete zbor predviđen od 11:00 do 16:00 i bit će na samom stadionu, odnosno u neposrednoj blizini ograde stadiona sa vanjske strane. U izlaganju mi smo i ove godine osigurali dovoljan broj ovih zelenih majica, znači majice koje su tiskane u, evo sad ću se ja dignuti, znači majice koje su tiskane u prigodi ove 28.